Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. U Belom Manastiru uručeni su ugovori o dodjeli financijske potpore za poljoprivredu za 2022. godinu. Potpora je dobilo 32 poljoprivrednika, a većina njih, čak 16, otišlo je u ruke voćarima, dok je njih 11 potpore dobilo za obnovu pčelarske proizvodnje. Program potpora u poljoprivredi osmišljen je tako da prednost imaju OPG-ovi koji prošle godine nisu dobili potporu, a ove će godine za potpore biti isplaćeno ukupno 348 tisuća kuna. Prilikom dodjela ugovora o financijskim potporama za poljoprivredu napravljen je i okvirni plan podrške za naredni program, kako bi natječaj bio u potpunosti prilagođen potrebama poljoprivrednika. I dok smo ovih dana imali prilike čuti kako u priobalju nema zainteresiranih za posao vatrogasca, Osijek i Osječko-baranjska županija s tim nemaju problema. Nedavno je završen natječaj za popunu radnih mjesta vatrogasaca koji su otišli u zasluženu mirovinu, a sudeći prema interesu da je više novca, moglo bi ih se zaposliti i više od potrebnih zamjena. Inače, vatrogasci ovih dana i na našem području bilježe povećan broj intervencija za čak 30%, i to ne samo kada su u pitanju požari, već ponajviše tehničke intervencije vezane uz prometne nesreće. Inače, osječko-baranjski vatrogasci i ove su godine otišli u ispomoć u priobalje, što je već postala tradicija. Trenutno je u Divuljama 6 mladića i jedna djevojka s našeg područja, no i u matičnoj postrojbi ostao ih je dovoljan broj za pravovremenu i kvalitetnu reakciju u slučaju veće katastrofe. Vlada je donijela novu uredbu o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata, a u razdoblju od iduća 2 tjedna cijena litre osnovnog benzina bit će 13 kuna i 2 lipe, a dizela 13 kuna i 43 lipe. Od ponoći je dakle cijena litre benzina niža 48 lipa, dok je kod cijene dizela došlo do poskupljenja od 35 lipa. Vladinom uredbom je utvrđeno i da će se izjednačiti cijene goriva na autocestama i izvan njih. U iduća 2 tjedna vlada je produžila ograničenje cijene plavoga dizela na 9 kuna i 45 lipa za litru, kao što je to bilo u protekla 2 tjedna. Trgovačka marža ostaje 65 lipa za litru benzina i dizela, kao i smanjenje trošarina od 80 lipa na benzin i 40 lipa na dizel. Nove cijene goriva vrijede narednih 14 dana, a iz vlade su istaknuli kako bi bez ove uredbe cijena dizela bila 15 kuna i 70 lipa, a cijena litre benzina 14 kuna i 92 lipe. Prije nekoliko godina našički kraj doživio je procvat pčelarstva, a povećanjem broja pčelara i pčelinjih zajednica povećana je i potreba za nekim osnovnim pčelarskim alatima poput satne osnove na koje pčele grade svoje saće. Na tržištu su često završavale patvorine od patvorenog voska, a problem je prepoznala i odlučila ga riješiti pčelarska udruga Pčela iz Našica. Prije nekoliko godina nabavili su liniju za proizvodnju satnih osnova, no nisu imali gdje smjestiti, što je riješeno prije koji mjesec, zahvaljujući gradu koji je osigurao nove prostorije i novo sjedište udruge pčela. S izradom satnih osnova započet će na jesen, a uslugu će, uz minimalnu naknadu, moći koristiti svi članovi udruge s područja nekadašnje općine Našice. Pčelari će donositi svoj vosak koji će se koristiti u proizvodnji satnih osnova, bez upotrebe bilo kakvih dodataka. Nakon samo jedne sezone drugoligaškog nogometa, Futsal klub Osijek u napetoj završnici doigravanja za popunu prve hrvatske malonogometne lige osigurao je povratak u najelitniji rang natjecanja. Osječani su kao pobjednici druge lige Istok u doigravanju nakon 6 odigranih kola iza sebe ostavili Torcidu, Šibenik i Veliku Goricu, a dok su igrači na zasluženom godišnjem odmoru, predsjednik Futsal kluba Osijek Tomislav Ciković polako slaže križaljku za novu sezonu. U razgovoru nam je potvrdio kako je već postignut dogovor o ostanku svih igrača iz prethodne sezone, uključujući i najboljeg strijelca, kako regularnog dijela prvenstva, tako i dodatnih kvalifikacija, Andreja Pandurevića, a polako kreću u dogovore s igračima sa strane, jer, kako tvrdi, potrebne su im 2 do 3 kvalitetna igrača koja bi omogućila ostvarivanje cilja u prvoligaškom društvu, a to je minimalno 8. mjesto i ulazak u play-off. Nova sezona na Zrinjevcu započinje u listopadu.
I u srijedu nas očekuje sunčano vrijeme, gotovo bez oblačka, uz daljnji porast dnevnih temperatura. U kopnenoj Hrvatskoj vjetar će biti slab. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti većinom između 13 i 20, a u najtoplijem dijelu dana očekuje se većinom između 32 i 36 Celzijevih. Pratili ste vijesti Osječke televizije. Hvala na pozornosti, dragi gledatelji. Ostanite uz TV Repliku i pozdrav do Dnevnika u 18 sati.